nešto reći. Naime, opravdati ono što tvrdim od kako sam shvatio politiku. Shvatio sam je vrlo brzo. I apeliram na Hrvate da u politici ne navijaju, nego ne kabiraju. Kod mene nema, ako propadne moj kandidat, ne zanima me. Biram najmanje lošeg. Ja se nakon toga prebacujem Zoranu Milanoviću, jer Kolindi čast svaka. Ja za nju neću biti nikako. Ja sam uvjerenja da ona ne može i ne zna. I nikada znati neće. Nikada. Neka dođe drugi krug, ja ću poduprijeti Zorana Milanovića. Znači, treba se osvrnuti. Zbog onoga što smo malo prije rekli, nije Škoro jedini problem, odnosno jedini predmet izborne kampanje. Dakle, ide ovome. I ponavljam ono što je u prošloj emisiji, rekoh ja, i jednoga i drugoga držim ozbiljnim predsjedničkim kandidatom.